Dobrodošli na državno prvenstvo barmena Hrvatske. Frano Sjepović, predsjednik Hrvatske udruge barmena. Hrvatska udruga barmena slavi 25 godina postojanja. Možete li nas malo provesti kroz povijest? Svakako, Hrvatska udruga barmena osnovana je 1994. godine u Dubrovniku. Jer prije smo djelovali kroz društvo barmena Slovenije, pa poslije Domovinskog rata osnovali smo Hrvatsku udrugu barmena u Dubrovniku i evo ove godine 25 godina slavimo. Znači, kroz ovih 25 godina našega rada i druženja i natjecanja kojem je zapravo i najvažniji dio ove udruge da promiče struku, stručne sposobnosti i osposobljavanje mladih ljudi i kadrova. Kroz ova sva naša natjecanja i sva događanja moram reći da smo imali recimo, vamo reći redom, Dubravko Milin 1997. u Lisabonu najbolji stručni rad. Onda smo imali Srđan Perišić 2013. u Pragu najbolji stručni rad, Milovan Marušić na Bledu 2004. najbolji stručni rad. Imali smo u Pekingu smo imali zlatnu medalju u kategoriji šampanjac. I prošle godine u kategoriji Flair Dušan Janjatović. Godinu prije u Japanu je bio četvrti, prošle godine smo bili u Talinu, bio je drugi. Znači, veliki uspjeh naših barmena po svijetu gdje nastupamo i gdje branimo boje Hrvatske, hrvatskih barmena i sposobnosti pripremanja miješanih pića. I gledajte, nastupamo u kategoriji od 65 zemalja svijeta. Koliko su mladi zainteresirani za tu struku danas? Pa gledajte, zainteresirani su prilično dosta i možemo reći podijeliti to u jednu drugu kategoriju. Došli smo u situaciju kada je manjak radne snage, pogotovo u ugostiteljskom dijelu, u posluživanja, u barovima, u restoranima itd. Sada tražimo ljude koji zapravo žele samo raditi. A manje više internet je napravio svoje, pa svi kažu to možemo vidjeti na internetu. Tako je. Ali vi morate nešto opipati, morate nešto napraviti da bi to mogli i poslužiti. Dalje, i nogometaši gledamo nogomet stalno, ali oni treniraju po tri puta dnevno. Znači, da bi nešto radili, vi morate i vježbati. Naši dečki koji rade Flair, koji su evo prošle godine drugo mjesto u svijetu, on trenira svaki dan 2 do 3 sata. Znači, moraš ima kontinuitet, tu se treba nešto napraviti. Pa da kažem, kažete koliko su zainteresirani. Zainteresirani su dosta, međutim, u nestašici radne snage, sada kad imamo neka natjecanja, često se dogodi da hotelijeri, direktori, šefovi, sale, ne znam, neće pustiti sve svoje zaposlenike da dođu na neko natjecanje. A vidite i sami ovdje, nije to samo natjecanje, to je edukacija. Oni razmjenjuju poznanstva, razmjenjuju iskustva. Imali smo ovdje master šef, znači dvostruki svjetski prvak nam je došao prezentirati što je to novo na svjetskoj sceni. Pa smo vidjeli da treba uložiti dosta i novaca, a i truda, da bi ti svim ljudima koji dođu iz bijelog svijeta, da bi mogli nešto adekvatno i ponuditi. A ne samo da, evo, kažemo, a što to vi imate kod kuće? Imaju svašta. Ja sam osobno 16 godina radio u Beču, imao sam 3 svoja lokala, jednu prvo pizzeriju, pa onda koktel bar, onako riblji restoran. I znam kako to sve ide i što ljudi traže i koliko treba uložiti truda da bi zapravo uspjeli.